izmena zakona o radu, koje je predstavnički dom parlamenta federacije usvojio na jučerašnjoj sjednici. Tu je i predstavnik sindikata Melbudin Bektić, predsjednik Saveza i predsjednik udruženja. Činjenica je da nema kvalitetne i uspješne reforme ukoliko ne postoji konsenzus poslodavaca, sindikata i vlade. Sve ono što se poslodavci i sindikati dogovore, a u skladu sa nadležnostima, vlada podržava. Želimo ojačati socijalni dijalog, želimo napraviti iskorak, želimo učiniti jednu pravi oblik demokratije i svu pozitivnu sinergiju uputiti u istom pravcu. Kako bi naše društvo, konkretno Federaciju Bosne i Hercegovine, koji Bosni i Hercegovini, učinili što je ekonomski jači i socijalno pravičniji. Jednostavno, sve ove mjere koje se donose vezane za zakon o radu i zakon o vijeću poslanika imaju za cilj da se stvori pravni osnov, da se urede situacije koje nastaju u trenucima vanrednog stanja ili stanja nesreće, da u isto vrijeme faktički kroz poduzete mjere jačamo ekonomiju, stvaramo te predispozicije i jednostavno da sačuvamo što veći broj radnih mjesta, uključujući i fondove koji su vrlo bitni, i segment zdravstva, i segment PIA, i segment socijalnih usluga. Isključiva želja i namjera zakonodavca jeste da se u skladu sa okolnostima koje se mogu pojaviti, stanje nesrećne okolnosti, nađu optimalna rješenja. Vlada to ne može učiniti bez socijalnih partnera, i zato se želim zahvaliti i poslodavcima i sindikatima na iskazanoj volji. Naravno, vlada je svjesna obaveza koje ima i ono što smo juče dogovorili, to je stav da sigurno u tekstu prijedloga zakona o radu i izmjenama dopunama zakona o vijeću poslanika neće se ići dok se ne utvrdi minimalna plata ili opšti kolektivni ugovor. Evo, konačno se naišli na razumijevanje svih socijalnih partnera da ovo vratimo u okvire socijalnog dijaloga, u ekonomsko-socijalno vijeće i da pokušamo naći najbolji modus i rješenje da kako bi eventualne izmjene i dopune zakona poprimile karakter prihvatljiv i pomirljiv, što je jedna stvar konsenzusa svih socijalnih partnera, uključujući i ove aktivnosti koje smo dali i imperativ i obećali smo da ćemo pokušati doći i utvrditi najnižu plaću u federaciji. Definitivno to ne bi bio imperativ, zato što se svi instituti praktično naslanjaju na najnižu plaću kad govorimo o ovoj vrijeme stanja nesreće ili pandemija i tako dalje. S te strane, ova grupacija sindikata i Savez samostalnih sindikata i delegacija ekonomsko-socijalnom vijeću dala svoj maksimum jedan doprinosa, radili sa političkim strankama, sa svim zastupnicima u zastupničkom domu. Naišli smo na razumijevanje, djelimično razumijevanje. Mi smo tražili povlačenje, da budem iskren, povlačenje prijedloga iz parlamentarne procedure. Našlo se neko kompromisno rješenje. Nadamo se da ćemo u nastavku zaista svjesno i odgovorno se ponašati i da ćemo naći taj konsenzus koji će biti prihvatljiv za sve socijalne partnere u smislu zaštite prije svega radnika, ono što mi zastupamo i interesa radnika, pogotovo u materijalnom statusu i materijalnim pravima radnika. Mi smo evo već prije nešto se desilo sve ovo kada je ušlo u finalni završnu odnosno kao prijedlog nacrt kada je otišao izmjena dopuna zakona o radu postavili i delegirali na sjednici ekonomsko-socijalnog vijeća najnižu plaću i tražili smo metodologiju i ponudili smo prijedlog izračun najniže plaće. Mi u ovim sindikatima evo tražimo da to okvirno bude neto između 650 i 700 maraka, ono što smo mi dali formuli i dali smo, uručili smo je socijalnim partnerima na način kako to mi vidimo. Ostalo je, evo, na zadnjoj sjednici ekonomsko-socijalnog vijeća da ministrica financija postavi i dostavi konačnu verziju mišljenja da da na koji način se može doći i utvrditi najniža plaća u federaciji, odnosno formulu na koji način bi to uradili. Vrlo je važno da se sjede na miru i razgovara argumentima o svim detaljima, jer ovdje je jako puno detalja, a da se ne razgovara preko medija, jer tada su uglavnom neke parole pojavljuju. Tako da zaista, i puno je tema otvorenih. Evo, čuli ste, dakle, pitanje minimalne plate, pitanje zakona o doprinosima, zakon o dohotka, zakon o porezu na dobit. Dakle, to su sve stvari koje su ispred nas. Ja sam sasvim siguran, ukoliko budemo na miru razgovarali, ukoliko budemo argumentima razgovarali, da ćemo doći do jednog zajedničkog rješenja i da ćemo ponuditi najoptimalniju opciju za sve uposlenike, za građane, istovremeno i za poslodavce i tako dalje, za fondove, što je vrlo važno, dakle, da se očuvaju zdravstveni i penzioni fondovi.